Najzapadniji dio Zagreba zove se Podsused. Nekadašnje selo Podgrađe, smješteno u podnožju utvrđenog sused grada, razvilo se na strateški važnom uskom prolazu između najzapadnijih obronaka Medvednice i rijeke Save. Od 15. stoljeća u povijesnim vrelima se nazivalo trgovište pod utvrdom Susedgrad ili jednostavno pod susedom. Na rubnim dijelovima Medvednice ima više toplih izvora, gdje voda zagrijana u dubini zemlje prolazi kroz stijene i izbija na površinu. Na području podsuseda oni se nazivaju Sutinska vrela. Izgradnjom mosta preko Save 1884. godine omogućeno je povezivanje Zagreba i Samoborskog kraja. U početku je taj most bio namijenjen samo cestovnom prometu, no 1901. godine preko njega je izgrađena uskotračna željeznička pruga popularnog Samoborčaka. Nakon toga je podsused doživio pravi procvat i postao omiljeno izletište Zagrepčana. Poduzetni pojedinci su ondje otvorili nekoliko gostionica, a ljeti je tamošnje kupalište na Savi privlačilo mnoge Zagrepčane. Početkom 20. stoljeća vizuru tog dijela grada promijenila je cementara. Njezin prvi vlasnik bio je Felix Manlu, a u svojim početcima djelovala je pod nazivom Croatia. Bogata nalazišta vapnenca i lapora te blizina prometnih puteva odredili su podsused kao idealno mjesto za njezinu izgradnju. Nakon Drugog svjetskog rata je nacionalizirana, a ime joj je promijenjeno u Sloboda. Nekada je zapošljavala više stotina radnika i prašinom iz svojih dimnjaka sve do 1987. čitav zapadni dio grada bojila u sivo. Danas kompleks tvornice propada, a struka ga smatra vrijednim povijesnim graditeljskim sklopom industrijske arhitekture. Predviđajući razvoj tog dijela grada, nadbiskup Alojzije Stepinac ondje je dao osnovati novu župu i povjerio je Salezijancima. Župnu crkvu Svetog Ivana Boska projektirao je 1939. arhitekt Zvonimir Požgaj. Od 1950. godine podsused je dio Zagreba. Živost i posjetitelje iz svih dijelova grada vratila mu je sportska dvorana izgrađena ondje za Univerzijadu 1987. godine.